Prvi put da nije kiša u ovom Briselu, trebalo je. Što se mene tiče da isto avion je stalno kod svijeta. Pa evo što da kažem, malo je sve mistično. Samo pozivanja, samo dokumenta koji treba da razgovaramo. Dobra prilika da sjedu svi s jedne i druge strane. Što znate o tom dokumentu? Jeste li ga dobili? Znate kako da odmah da ga pročitati ili da ga povuku. Što nisi ni on sigurno taj dokument. Ljudi, ja nisam ništa prošao. Temelj toga, tamo jedna od rečenica je to da se sukob Ukrajine, Koliškoj kongresa, to je za nas naravno prihvatio, mi to nismo pristao Bosni i Hercegovini. Nema taj stav. Bosni i Hercegovini se naša vlasnost i to ne može da bude i nastoji ni danas. Jer nije zarešena odluka na predsjedništvu, ako predsjedništvo bude odlučivalo, onda će to biti odlučen stav. A pošto su to odlučivalo neke karikature, kao što sam ambasador, ako neke institucije, to ne važi za predsjedništvo i nije stavo zakonito predviđeno u organi. Nego je to, naravno, igra bez granica u kojima se najviše ruši Bosni i Hercegovini. Dva puta sam tražio da se odlučimo to onda na koji način ćemo na stav oko Ukrajine. Ostalo dva člana predsjedništva to nisu htjele. Htjela i mi danas nemamo stav. Prosto nemamo stav, ne možemo prihvatiti. Ima jedini stav koji ima, to je stav Narodne skupštine Republike Srpske, koji je rekao da mi ne možemo se zaključiti participaciji da je donesen da se sukob Ukrajine plaća koja je kao agresija. Koji bi vama riječ ne odgovarao? Mir, stabilnost. Ne, mislim u osobi Rusije. To, što prije onda, što se tiče Ukrajine Rusije, što prije mi. Hvala. Minimum.